stigao, ali je zato tu, kao što smo obećali, Štampar. Doduše, ovaj je iz Međimurja, berba iz 2016. A naš je Slavonac, rođen u Brodskom Drenovcu 1888. Kažu da vino i vodu ne treba miješati, pa ćemo i mi krenuti od pitanja kada je i kako iz svakodnevice potisnuta voda. Jedan od simbola rafiniranosti antičkog svijeta, javna kupališta, kao i općenito kultura uživanja u vodi, ne iščezavaju preko noći. Ljudi se kupaju sve do 14. stoljeća. Evo, na zagrebačkom Kaptolu redovnici, cisterciti, u 13. stoljeću otvaraju javno kupalište na obali potoka Medveščaka. Imaju 2 peći za grijanje vode, kace za kupanje i dobre brijače noževe. Odredba da se seljake ne smije brijati istim noževima kao i crkvenjake govori nam da su kupalište posjećivali najširi slojevi. Dok zabrana da svećenike poslužuju žene upućuje na to da nije bilo ni rodno isključivo. Kulturu kupanja nisu dokinuli asketski kršćanski opinion makeri koji su izjednačavali svetost i prljavost, nego stravične epidemije kuge u 14. stoljeću. Preneraženi i preživjeli europski učenjaci usuglasili su se da voda otvara pore, te tako olakšava smrtnim kužnim parama da napadnu tijelo. Na valu ovog epohalnog upsa, Europa se tijekom sljedećih 400 do 500 godina okrenula suhim metodama održavanja higijene. Tjelesna prljavština i znoj trljaju se čistim i mirisnim tkaninama, maskiraju miomirisima i pomadama. Od 16. stoljeća sve veću važnost ima donje rublje, ponajprije košulja. Jedan francuski plemić početkom 17. stoljeća navodi: upotrebom donjeg rublja danas naše tijelo možemo praktičnije održavati čistim nego su to mogli naši stari kupanjem. Prema uvjerenju suvremenika, donje rublje održavalo je tijelo čistim upijajući prljavštinu. S vremenom njegova bjelina postaje statusnim simbolom. Budući da u svijetu u kojem se prema bontonu gaće nisu morale mijenjati po nekoliko tjedana, a ulogu deterđenta imali su pepeo, mokraća i gnoj, blistavost i bijelo rublje nije mogao priuštiti baš svatko. Težak se stoga zadatak našao pred ekipom našeg Andrije Štampara, koji, doduše, ni sam nije bio od jučer. Načelnik higijenskog odjeljenja pri Ministarstvu narodnog zdravlja Kraljevine SHS. Osnivač Zagrebačke škole narodnog zdravlja. Svestrani liječnik koji je 1930-ih djelovao kao stručnjak higijenske organizacije Lige naroda. Reformator kineskog javnog zdravstva, a nakon 1945. i predsjednik preteče Svjetske zdravstvene organizacije, te njen stručni izaslanik u Afganistanu, Sudanu, Etiopiji i Egiptu. Očito čovjek je bio specijalist za najteže slučajeve. A ako mislite da međuratna Juga to nije bila, zavirite s nama u jedno istraživanje iz 1922. U seljačkim kućama nema nužnika. I malo i veliko, i muško i žensko, i staro i mlado, i zdravo i bolesno, iskrade se od drugih i svršuje svoju nuždu gdje god na kom sklonitom mjestu. Na primjer, iza kuće ili plasta. Posebice kad pada kiša, nečist se raznosi dvorištem, prodire u tlo i bunare, prenosi zaraze. Seljakov zazor od toalet higijene riječito opisuje i 11 godina mlađi članak koji navodi da će čovjek sa sela, ako baš ima novca, prije nego izgraditi nužnik, radije nabaviti redom srebrni sat, jeftini inhalator od putujućeg trgovca, sliku Majke Božje sa zlatnim okvirom, crvene koralje, svilene rupce za sve žene u kući, žutu ormu za konje,
novi betonski pod u Svinjcu, ali Zahod neće izgraditi. Isprva je stoga i Štamparov projekt naišao na zid. Tiskani videomaterijali koje bi škola dijelila i prikazivala nisu postizali željeni efekt. Gledajući edukativni film, seljaci bi se smijali načinu na koji glumci drže motike i okopavaju zemlju, te bi posve zanemarili što je pjesnik htio reći. Stoga je tehničko odjeljenje škole poduzelo još praktičnije korake. Počeli su izrađivati nacrte i modele ne samo nužnika, nego i higijenskih bunara, cisterni, vodovoda, kupaonica, odvodnih kanala. Pomoću njih su na neposredniji način mogli dočarati važnost izgradnje kućne higijenske infrastrukture. A kao ogledni primjer poslužilo je turopoljsko selo Mraclin, gdje je krajem 1920-ih proveden projekt sustavne asanacije, to jest podizanja javnozdravstvenih i sanitarnih standarda. Pa iako je i ova metoda u praksi nailazila na probleme, na primjer, seljaci bi podigli Zahod, a potom u njemu, kao u smočnici, držali mlijeko i sir. Ipak se Štampar na kraju mogao pohvaliti da je diljem Jugoslavije ustrojio preko 600 javnozdravstvenih ustanova od lokalne do nacionalne razine. Thank you.